Prije nego što išta danas kažem, moram vam zahvaliti na više od 5000 pretplatnika koji prate moj kanal. Neizmjerno vam hvala 5000 puta, a novost je da danas imam takvu tremu za snimanje da vam ne mogu opisati. Hvala vam na gledanju i hvala na svoj ovoj podršci. Često me ljudi pitaju, od novinara pa do onih ljudi koji šalju poruke u inbox, što kažem na cijelu ovu situaciju koja se događa u svijetu i što kažem o Kini, kakav je položaj Kine u svemu tome. Premda će se činiti da ovaj vlog jest o politici, nije. Nastavite gledati. Svako dijete od najranije dobi uči kineske legende. To su priče koje nose određenu pouku i koje su duboko ukorijenjene u ovu kulturu. A danas ću vam za potrebe ovog vloga ispričati legendu koja se zove Priča o starom ludom čovjeku koji je pomicao planine. Evo priče. U davna vremena, kako i počinje svaka priča, živio je stari čovjek koji se zvao Yu Gong. Selo u kojem je Yu Gong živio bilo je smješteno između dvije velike planine. Premda nije važno za ovu priču, reći ću da se prva planina zvala Tai Hang, a druga Wang Wu. Te su planine bile tako velike da su pravile sjenu i da su zapravo onemogućavale i trgovinu i komunikaciju bilo koga izvana sa selom u kojem je živio Yu Gong. Jednoga dana, kao i u svakoj priči postoji jednoga dana, Yu Gong je odlučio promijeniti stvari. Odlučio je pomaknuti planine i poboljšati život svojoj zajednici. Pozvao je prijatelje, pozvao je obitelj i predstavio im je svoj plan. Žena ga je podržala, iako je bila malo skeptična. Ta podrška je očito bila najvažnija, jer je nakon tog sastanka Yu Gong sa svojim sinovima i unucima uzeo motike i košarice i krenuo razbijati planine. Oboruženi samo motikom i košarama, Yu Gong i obitelj počeli su malo po malo razbijati planinu, stavljati kamenje u košarice i seliti ih na drugu stranu. Yu Gong je imao pametnog susjeda, kažu da se zvao Zhe Sou. I kad je on vidio što radi Yu Gong i njegova obitelj, Yu Gong ga je proglasio starim ludim čovjekom. Tvrdio je da je Yu Gong prestar i nesposoban da napravi bilo kakav utjecaj svojim aktivnostima na planini. Yu Gong nije odustajao. Zašto? On je vjerovao da kad i on umre, da će njegova djeca, njegovi unuci nastaviti taj posao i da će jednoga dana zaista maknuti planine. Kada su bogovi vidjeli Yu Gongovu upornost, ideju i kako nikako ne odustaje, odlučili su mu pomoći. Poslali su besmrtnike da razmaknu planine. Treba li reći da se ispunio Yu Gongov san? Čiča miča, gotova je priča. Zašto sam danas odabrala baš ovu kinesku legendu? Da bih odgovorila na sva pitanja koja dobivam u posljednje vrijeme. Prije svega zato što je ova priča tako duboko ukorijenjena u kinesku kulturu i odražava njihovu privrženost teškom radu i upornosti. Idemo iz početka. Koje su to vrijednosti koje Kinezi njeguju od vremena Yu Gonga pa i prije, pa sve do danas, a ostaće to i u budućnosti? Prvo, Yu Gong je sve radio za zajednicu, nije radio za sebe. Negdje od 18. stoljeća, od francuske i američke revolucije, svijet je podijeljen na dva različita principa. Jedan je individualistički, a drugi je kolektivistički. Individualistički, naš, zapadni sistem, propagira da je sve ono što je za mene osobno bitno, da je to jedino bitno. Što ja hoću, moje osobne potrebe, nema dalje, to je kraj svijeta. Azijske zemlje, ne samo Kina, nisu nikad okrenule prema individualizmu, ostale su u kolektivističkim društvima i za njih je na prvom mjestu zajednica.
Pojedinac se treba žrtvovati za potrebe zajednice, ali postoji jedna druga strana. Ako je pojedinac u nevolji, svaki puta će ga zajednica podržati. Neće ga pustiti da kao beskućnici leže po ulicama koje moraš preskakati, pa sami su si krivi za svoju nesreću. Toga u kolektivističkim kulturama nema. Druga stvar koju nam poručuje Yu Gong je da bez obzira što ti se ljudi smiju, jer imaš neke ideje, jer imaš neke ciljeve, jer imaš neke strasti koje želiš, imaš neke vizije koje želiš postići, bez obzira što ti se smiju, nemoj odustati. Uzmi svoju motiku, uzmi svoju košaricu i kreni premještati svoje planine koje zaklanjaju pogled, koje ti rade sjenu. Ali ipak, kaže nam ova priča, žena, bez obzira što se nije baš slagala s njegovim idejama, stala mu je iza leđa. Naime, što time poručuje priča? Poručuje nam ono što nam u našim individualističkim kulturama poručuje smart analiza, a to je da moramo imati podršku. Da ako nemamo podršku, teško ćemo uspjeti. Da, ima ljudi koji mogu sami, bez obzira na sve, uspjeti, ali takvi su rijetki. Međutim, ako imaš podršku u dvoje, lakše će ići. Ili kako isto kažu Kinezi, ako hoćeš ići brzo, idi sam. Ako hoćeš ići daleko, idi zajedno. Tako je u ovoj priči Yu Gong išao sa svojim sinovima, sa svojim unucima, uz podršku svoje žene, da bi došao daleko. Naime, Kinezima se nikud ne žuri. Kinezu nije bitno da se neka velika promjena dogodi za vrijeme trajanja njegovog malog života. Njemu je Kina na prvom mjestu, njemu je zajednica na prvom mjestu. Ako je to što se sada radi, ako je to što se događa i način na koji Kina odgovara i reagira za dobrobit zajednice u budućnosti, Kinezu to nije problem. Možemo danas zapravo reći da su znanstvenici koji se bave istraživanjima za rješavanjem teških bolesti, pa i onda kad je bila korona, kada se trebalo izumiti cjepivo, da su znanstvenici zapravo slični Yu Gongu, da su puni strasti prema tom svom istraživanju, ne znaju kada će doći rješenja, ali ne odustaju. Danas mladi ljudi osobito tako lako odustanu od nečega u što su krenuli. A da ne kažem da im je ponekad prekovremeni rad zaista nezamisliv. Sljedeće što nam poručuje ova priča je: ako vjeruješ u ono što radiš, uspjećeš. Ja tako vjerujem u to. To se to pokazalo toliko puta u životu da ti moraš povjerovati. Ako ti ne vjeruješ, piši kući, propalo je. Ali ako zaista vjeruješ, ništa te neće spriječiti. Također, ako si uporan i posvećen, uspjećeš. Ako nisi uporan, nisi posvećen, nego tako odrađuješ posao, imat ćeš takve i rezultate. Yu Gong nam također poručuje da nema nemogućega, da je sve moguće. I na kraju jedna jako zanimljiva stvar. Kina je predominantno ateistička zemlja, ima jako malo vjernika u tih 5 službenih vjera, međutim je ateistička zemlja. U ovoj priči pojavljuje se Bog koji na kraju pošalje besmrtnike da razmaknu planine kako bi se ispunio san Yu Gonga. A u našoj bismo kulturi rekli: pomozi si sam i Bog će ti pomoći. Eto, isto je to u Kini kao i na zapadu. Ako ti sam sebi pomogneš, riješit će se nekako, doći će odozgora, kako god vjeruješ, ali doći će neko rješenje. I idem se ja na kraju vratiti na početak, odnosno na ono početno pitanje što mislim o situaciji. Ko će izvući deblji, a ko će izvući kraći kraj u ovoj cijeloj priči koja puni novinske stupce već više od mjesec dana, a bome i već nekoliko godina. Ne zato što živim ovdje, ne zato što uživam u mom kineskom životu, nego jednostavno zato što sve više i dublje poznajem ovu kulturu i jasno mi je koliko prednosti ima pristup
koji nije okrenuti na mene sada, nego je okrenuti na ideje i na njihovo ostvarenje u budućnosti. Jednoga dana neko će iza mene to postići, što možda ja neću, ali sam ja krenula, ja sam pokrenula, ja sam na tom putu i postići ću nemoguće. Ukratko, od malog djeteta do ljudi mojih godina, pa i onih starijih, svi su u istom vjerovanju, a to je da polako, uporno, posvećeno, iz generacije u generaciju dolazi promjena na bolje. S druge strane, u individualističkim kulturama, zapadnim kulturama, sve mora biti sada, odmah i sve mora pasati meni osobno. Vidi sama zaključi. I još ću reći, ako i ti misliš da se planine ne mogu pomaknuti, ako i ti misliš da ti sama, jadna, nikakva, ne možeš ništa promijeniti, ako i ti misliš da treba misliti samo na danas i da nije bitno da počneš danas, a da će neko drugi jednoga dana to završiti, onda ti je vrijeme za veliku promjenu. Ne, nije ova priča o Kini danas, ovo je priča o nama i našim mogućnostima da ostvarimo svoje snove. Sanjaj, kreni i sigurno ćeš ostvariti sve što poželiš. Hvala na gledanju ovog vloga. Lajkajte, dijelite, pretplatite se na moj kanal, komentirajte. Vaših je komentara sve više, a meni sve veća radost. I vidimo se ponovno sljedeći put. Doviđenja iz kolektivističke Kine. Bok!